Prevoditeljska agencija Bekos je osnovana prije 10 godina. Imamo 2 ureda i oba su u Novom Zagrebu. Jedan je u zgradi Super Andrija, a jedan pored općine Novi Zagreb, pored centra Aveni Mall. Imamo 6 zaposlenika i više od 30 suradnika, a pokrivamo sve jezike zato što su naši suradnici u cijelom svijetu. Tako da osim ovih najtraženijih europskih jezika, mi također pokrivamo i kineski, japanski, litavski, arapski, armenski, azerbejdžanski, a naravno i sve jezike naše regije. Zašto se naša tvrtka zove Bekos? Kada smo je osnovali 2005. godine, ta riječ nam se činila prikladnom temeljem jedne priče grčkog povjesničara Herodota o egipatskom kralju koji je izolirao 2 novorođene djece da bi saznao koju riječ će oni prvo progovoriti. I ispalo je da su izustili prvu riječ Bekos, što na frigijskom jeziku znači kruh. Tako je i frigijski jezik proglašen najstarijim jezikom čovječanstva, a mi, budući da ovdje zarađujemo za svoj kruh, smatrali smo da je to pogodan izbor za naziv tvrtke. I tko zna da se ljudi nisu suprotstavljali Svevišnjem gradnjom Babilonske kule, možda bi mi svi danas govorili jednim jezikom. Ali budući da to nije tako, mi smo tu prevoditelji da pomognemo ljudima, da se mogu sporazumijevati. Ako vam je potreban prijevod dokumenta sa sudskom ovjerom ili bez nje, slobodno nas kontaktirate putem telefona ili putem elektroničke pošte ili nas posjetite. Također, ako organizirate seminare, konferencije ili bilo kakva druga događanja, a potrebni su vam konsekutivno ili simultano prevođenje iz kabine, naši prevoditelji će vam rado pomoći. Naši klijenti su neki od najvećih firmi u Republici Hrvatskoj, Vlada Republike Hrvatske, Sabor, neka ministarstva, državni protokol, a i brojni inozemni klijenti. U svakom slučaju uvijek ulažemo maksimalne napore da prijevod bude besprijekoran i po vašim potrebama. I naravno uvijek uz osmijeh.